Dragi građani, želim s vama podijeliti službene statističke podatke o učinkovitosti i sigurnosti cjepiva za COVID. Nevjerojatno je da imamo više prijavljenih nuspojava od COVID cjepiva u godini dana nego od svih drugih cjepiva zajedno u nekoliko desetljeća. Krenimo od SAD-a. U SAD-u je zabilježeno 875.613 slučajeva neželjenih nuspojava, od čega je čak 135.400 ozbiljnih nuspojava. Također, zaključno sa 5.11.2021. godine, u SAD-u je zabilježen 18.461 smrtni slučaj. Ovo su brojke VAERS-a, američkog sustava farmakovigilancije. Prijavljene nuspojave su tek jedan mali dio stvarnih nuspojava. Obično se navodi da svega oko 1% stvarnih nuspojava u SAD-u doista i registrirano bude u VAERS-u. Jedan od razloga je što službeni postupak prijave nuspojava ili smrti može trajati i biti kompleksan i liječnici ga jednostavno izbjegavaju. Na europskom kontinentu pak imamo sustav Eudravigilance, sustav za vođenje i analizu informacija o sumnji na neželjene pojave na medicinske proizvode odobrene u europskom gospodarskom prostoru. Kad spojimo podatke, dobivamo sljedeće. Na području SAD-a, Ujedinjenog Kraljevstva i Europske unije zabilježeno je gotovo 5 milijuna slučajeva neželjenih posljedica cjepiva, od čega gotovo polovica su teške posljedice. Također, službeno priznati broj smrtnih slučajeva povezanih s COVID cjepivima je preko 49.000. Prema dostupnoj znanstvenoj literaturi, slično kao u SAD-u, procjenjuje se da se u sustav za praćenje neželjenih reakcija na medicinske proizvode prijavljuje maksimalno 10% svih stvarnih slučajeva. Dakle, da bismo dobili stvarne brojeve preminulih, trebali bismo množiti 49.000 sa 10, a možda i više. Sada, u prosincu kada ovo snimam, brojke koje sam naveo su još više porasle. Smatram da bi svakome otvorena uma nakon ovakvih službenih podataka trebalo biti jasno da cijepljenje za COVID ne može biti obavezno, a o pritisku, ucjenjivanju, prisili da i ne govorimo.